Dan bijelog štapa prigodnim sadržajima svake pa i ove godine obilježi i Udruženje slijepih i slabovidnih lica Unsko-sanskog kantona. Prilika je ovo za promovisanje prava i iniciranje rješavanja svakodnevnih problema sa kojima se suočava ova populacija, kaže Jusmir Alibabić, predsjednik koordinacionog odbora osoba sa invaliditetom Unsko-sanskog kantona. Alibabić ističe da je obilježavanje Dana bijelog štapa od izuzetne važnosti jer bijeli štap nije samo sredstvo za postizanje samostalnosti, već i simbol slijepih građana u našem društvu. Svakodnevni problemi slijepih gotovo su nezamislivi onima koji vide, tako da nisu ni svjesni značaja bijelog štapa koji predstavlja produženu ruku slijepe osobe, jer sve ostalo što je izvan dosega tog štapa velika je nepoznanica, ali i opasnost za njih. Povodom obilježavanja Dana bijelog štapa jučer je u organizaciji kantonalnog Udruženja slijepih i slabovidnih lica održan turnir u zvočnom pikadu, na kojem su predstavnici općine Cazin zauzeli treće mjesto. Udruženje slijepih građana kao i svake godine znači obilježava Međunarodni dan slijepih osoba sa raznim znači manifestacijama i na neki način pokušavamo to najviše kroz sport. Tako da smo i ove godine znači imali smo već neka od prvenstva kao što je kantonalno prvenstvo u šahu i jučer smo imali kantonalno prvenstvo u pikadu. Ekipno za sutrašnji dan, znači za sam dan bijelog štapa planiramo kantonalno prvenstvo u kuglanju i svečani, znači imat ćemo defile kroz grad i poslije toga svečani ručak i druženje samih članova. Ovaj dan se u svijetu obilježava 47 godina, a godinama ga